Ništa, izabran je predsjednik Sabora, gospodin Reiner. A njegov prijedlog za Hrvatski državni sabor? Ma pustimo sad to. Idete li vi u oporbu? Pa kako stvari sada stoje, da. To je očito dogovor između... Naime, neke stvari čovjek u životu ne može birati. Recimo, kad se rodiš ne možeš birati spol, ne možeš birati roditelje koji ti onda daju neku nacionalnost koja je prišivena, rasu, rodiš se kao gej. Ali neke stvari možeš birati. Dakle, nažalost, u ovoj situaciji ljudi iz Mosta su izabrali da idu u saborsku većinu sa, ja ću biti vrlo otvoren, dakle, kriminalnom, špijunskom, proustaškom koalicijom, koji je većinu učinio klub koji je osnovao gradonačelnik koji je optužen za teška kaznena djela, i to je izbor. Dakle, taj izbor treba prihvatiti. Poštovati, ne poštovati, ja ga prihvaćam, to je legitiman izbor. I za svega ovoga što sam rekao stojim. Dakle, Hrvatska nikada nije bila u demokratskom smislu na nižoj točki. I u stvari, ironično, kada smo govorili da Hrvatska raste i da nema povratka na staro, bili smo potpuno u pravu. Hrvatska raste, to je očito sada svakome, osim onima koji to ne žele vidjeti, i posao je veliki napravljen. I da, zaista nema povratka na staro. Ono što smo ušli je veća nevolja nego ikad. Što kažete, starom, ovo je puno gore od starom. Što kažete na novog mandatara, odnosno osobu koja bi vas trebala zamijeniti na premijerskoj funkciji? Čini mi se da mu je predsjednik Sabora ukrao govor. Kako mislite? Pa zato što on govorio kao da je mandatar. Dobro, što mislite o gospodinu Oreškoviću? Ne znam, ja sam ga upoznao jednom, rukovali smo se, razgovarali 5 minuta prije 2 godine, ali imamo problem, dakle, bez ikakve zlobe, bez ikakve ironije. Mi smo mala zemlja i to ne možemo promijeniti. Nismo ni bogata zemlja. Rastemo, razvijamo se i jako je važno, to govorim iz perspektive još uvijek mladog čovjeka, ali sa velikim iskustvom, da nas vani predstavljaju kao premijeri ili premijerke politički jake osobe. Osobe sa demokratskim mandatom, sa demokratskim legitimitetom. Kada to nemate, a to se osjeti u zraku kao miris kada dođete u europske institucije ili u bijeli svijet, onda vas naprosto hvataju uz rendu i onda se zna da u zemlji ne postoje, dakle, jasni, prepoznatljivi demokratski procesi i vertikale, nego da se odluke donose negdje drugdje. I to je problem za zemlju. Zato kažem da je ovo, što bi se hrvatski reklo, evo, gospodin Reiner je sada raspalio više citata nego ja u 4 godine mandata, ovo je low point. Dakle, ovo je vrlo niska točka hrvatske demokracije. Ja to neću nazvati prijevarom i nisam to nikada govorio, nego naprosto jednim svjesnim izborom ljudi iz Mosta. Evo, vidite da su ostali zajedno. Dakle, niko ih nije razdvajao i to je njihov izbor i s time moraju živjeti, ustati se, pomoliti se Bogu ili onom čemu se mole, i to je potpuno ljudski, to tak, ne, ali to moramo jasno nazvati. Dakle, koalicija koju su odabrali i s kojom imaju za sada tanku parlamentarnu većinu je koalicija koja je, nažalost, sastavljena od ljudi pod optužnicama, koji je podršku dao klub čiji je osnivač i gradonačelnik, zagrebački gradonačelnik, koji je optužen, nadam se da me neće tužiti zbog toga, to je činjenica pravna i politička, koji su na čelu bivši šefovi tajnih službi, i da, u kojoj ima transparentno proustaških elemenata. To su sve činjenice, dakle, i to je svjesan izbor. Što mislite zbog te tanke većine koliko će zapravo ovo sve skupa biti održivo i hoće? Ne mogu vam reći. Dakle, s jedne strane voli se reći, eto, kao vlast je slast, pa onda kad se jednom uhvatiš vlasti, ne, ovoga, onda je to zauvijek tako. S druge strane, teško mi je reći sada kad su ljudi verificirali svoje mandate kako će se ponašati. Jer uvijek vjerujemo nekakvu ljudsku etiku i moral, barem malo. Naime, šta se dogodilo na kraju? Ljudi su se uspaničili, jel tako? Dakle, zastupnici, znamo točno koji, su se prepali da će, ukoliko se Sabor ne konstituira, biti raspisani novi izbori. A sad, kako bi se to dogodilo, to je isto jedna od enigmi našeg Ustava, ali taj strah je na kraju 2 dana prije rokova koje je postavila predsjednica Republike. Opet ponavljam pitanje koliko u skladu sa Ustavom ili ne, ali taj ljudski strah je prevladao, ljudi su požurili. I sad, vi ponovno... Zašto vi niste izašli sa svojim prijedlogom, pa, gospodin, za predsjednika Sabora? Mi smo htjeli predložiti gospodina Leku kao najstručnijeg kandidata, ali on nije htio. Onda nismo htjeli tjerati mah na konac. Da, on nije htio. Hoćete se vi... Ne. Mislim, pa nije to, o tome nismo ni razgovarali, niti razmišljali. Hoćete se vi ponovno kandidirati za mjesto predsjednika SDP-a ili se više nećete? Tu sam, imam 49 godina, ako me stranka i ljudi stranke trebaju, služit ću im. Ali ja odgovaram članstvu stranke, dakle, mene je izabralo preko 20.000 članova stranke i po tome je SDP jedinstvena stranka u Hrvatskoj, jer kod nas se na vlast u stranci i na položaj u stranci, naročito od predsjedničko mjesto, ne dolazi putem spletke inženjeringa, nego ljudi izađu i biraju. To se nijedna stranka u Hrvatskoj do dana današnjega nije usudila
provesti, jer to je vrlo, vrlo zahtjevno i teško. Dakle, katkad je opasno, mislim, to je vrlo, vrlo otvorena demokratska procedura u kojoj sudjeluju svi. Tako da stranačko članstvo mi je dalo mandat, razgovarat ću sa ljudima i ako me trebaju tu sam, jer ova borba tek počinje. Što to znači? Što to znači da ta borba tek počinje? Borba tek počinje, dakle ovo je loše za Hrvatsku. Ovo treba promijeniti, ja sam zabrinut zbog navika, ponašanja, običaja, ljudi, ponašanja u kampanji. Ne smijemo to zaboraviti, dakle to je bilo jedno zlo koje je u Hrvatskoj generirano zadnje dvije godine. Zlo podjela, zlo korupcije. Sve ono na što se sada u govoru gospodina Reinera pokušava učiniti da se nije dogodilo, to se dogodilo. I to je jako oštetilo i povrijedilo Hrvatsku. Mi smo se borili, dakle pokazali smo da smo jaka, moćna organizacija, da smo se vratili. Rezultati našeg rada su ovdje, Hrvatska zaista raste, dakle Hrvatska je izašla iz recesije, nezaposlenih je manje. Naravno, uvijek ima posla za napraviti još. Bili smo spremni služiti svojoj naciji i domovini još 4 godine. Imali smo u jednom trenutku nakon izbora legitimitet relativne većine. Ljudi iz Mosta su donijeli odluku i s time moraju živjeti, ustajati i ljegati svake noći i ustajati svakoga jutra. Generalno mislite o mandataru koji nije bio na izborima? Ne znam, ja sam rekao da je to low point, dakle to je nešto što ja sam naglašavao cijelo vrijeme, dakle najveći legitimitet neću reći da sam imao ja. Dakle, relativno da. Dakle, najveći broj potpisa, najveću podršku. Iza toga stoje izborni rezultati. Onda, sa zaostatkom, gospodin Karamarko. Onda dugo, dugo nitko, pa gospodin Petrov, kojeg smo pokušavali nagovoriti da se prihvati tog posla, i onda nitko. Kakva ćete biti oporba i hoćete li podupirati reformu? Pa na kraju se to potpuno jasno više nije svodilo uopće na reforme nego na nešto drugo. Mi smo reforme itekako provodili u velikim državnim sustavima kao što su željeznice, smo morali zbrinuti 10.000 ljudi. Drugo, možda je to promaklo većem broju i vas, ali Hrvatska ima nacionalni plan reformi u interakciji s Europskom unijom i s Europskom komisijom. Dakle, točno popisan plan reformi koje mora provesti. Samo da se to provede. Ako se uspije, to je već velika stvar. A sve ovo drugo o čemu se pričalo od broja županija, broja općina, to je očito bilo sve povod da se o nečemu priča. Ne? Imat ćemo mi svoje prijedloge. Polako. Pa znate da smo uvijek proaktivni. Dakle, mi smo u vrijeme opozicije u onom zadnjem mandatu imali na desetke zakonodavnih prijedloga, HDZ 2 u 4 godine. Dakle, mi smo poznati kao aktivna oporba, konstruktivna oporba, oštra oporba, oporba koja ti kaže u lice ono što misli, oporba koja ne odvrće plinske boce, oporba koja ne dijeli po nacionalnoj, vjerskoj i rasnoj osnovi. Mi smo se zalagali i borili za europske vrijednosti. Vjerujem da smo zemlju ove 4 godine u određenoj mjeri promijenili, znam da smo ju promijenili najbolje, ali ponovit ću, mala smo zemlja i to ne možemo promijeniti. Još nismo bogati. I jako je važno da je na čelu izvršne vlasti osoba koja ima demokratski legitimitet i koju će vani koliko toliko uvažavati. Imamo problem jer sada ova situacija ne izgleda tako. Mislite li vi da je gospodin Reiner osoba koja može vratiti ugled Hrvatskom saboru, jer znamo da je to... To je u trenutku sporedno. Je li doista bilo sastanka s dijelom Mostovaca u vašem uredu? Je, ali davno. O čemu je bilo riječ? Bilo je riječ o politici. Dakle, to je potpuno normalno. To je potpuno normalno. Mi dalje nismo... To se događalo mimo Petrovića? Ne znam. Ali to se događalo davno. Dakle, to se događalo davno i sigurno ne u ovih zadnjih nekoliko dana. I mi i svi hrvatska javnost su i dalje prikraćeni za odgovor na temeljno pitanje. Na temeljno pitanje. Tko je s kim razgovarao i drugo, čak i ako jeste razgovarao, kakvog to utjecaja ima na dogovor koji je već postignut. Je li taj dogovor bio dobar? Je li on pravedan? Je li on korektan prema našim i mojim biračima? To je drugo pitanje. Dakle, ja sam išao na izbore, dobio sam određeni legitimitet, dobio sam... Čini mi se najveći broj preferencijskih glasova u Hrvatskoj, u gradu u kojem živim. To je nešto. Nije bilo dovoljno. Ali, naprosto, stvari su sada ovakve kakve jesu. Dakle, razgovarali smo o politici, tamo smo mi prepoznali, dakle, jedan broj ljudi koji su, sad neću dijeliti ljude na dobre ili na loše, dakle, tu je bilo ljudi sa raznim preferencijama. Neki su htjeli ovako, neki su htjeli onako. Na kraju su svi ostali zajedno, ja to mogu prihvatiti. U nekim elementima čak i respektirati, ali moramo stvari nazvati jasnim imenom i jasno reći s kime su odlučili ići u koaliciju, to je njihov izbor, i tvoriti tanku parlamentarnu većinu sa nama i sa našim partnerima
mogli smo imati komfornu većinu, taman toliko da nas opozicija može kontrolirati i napadati cijelo vrijeme, ali da ne moramo strahovati, da ne moramo kupovati, da ne moramo, znate kako se to već sve radi kad je HDZ na vlasti. To vam ne mogu reći, njihov integritet i identitet ću štititi upravo zato što su bili korektni i prema vodstvu stranke. Dakle, te ljudi nisu nikakvi izdajnici, to su ljudi koji su htjeli rješenje i koji su imali određene moralne probleme. Ja nisam svećenik, ja sam samo čovjek, bivši predsjednik, odnosno još uvijek tehnički predsjednik vlade, ali to treba otvoreno reći. I rekao sam otvoreno, dakle, politika bez jasnog sustava vrijednosti, bez ideja, bez svjetonazora, nije politika. To je tezga, trgovina, bilajet i bojim se da je Hrvatska upravo ponovno zagazila u to vrijeme i ne da nema povratka na staro, nego još gore. Jer ovo je potpuno nejasna situacija. Ovo je low point. Imam još samo jedno pitanje. Evo, sad ste sjedili pored gospodina Oreškovića i ste razmijenili neke riječi, informacije. U stvari nije bilo prilike. Ja sam ga upoznao dok je bio predsjednik operacija Plive, jer to je, nažalost, Pliva više nije ni sjena onoga što je bila. Kad je bio u Zagrebu, jednom sam posjetio otvaranje pogona. To je bilo i prilikom otvaranja, nakon otvaranja pogona Plive u Marofu, ako se ne varam, puštanja u pogon nove proizvodne linije u Zagrebu. I to je to. I jednom sam vidio da sam mu dodijelio neku nagradu kao najboljem izvozniku u sektoru velike industrije. To je sve. Ali kažem, mislim, bez ikakve uvrede, dakle, svaka čast svakome u njegovoj struci, u uskom prostoru kojim se bavi, ali gospodin Orešković uz dužno poštovanje neće uopće biti meta našeg interesa i oporbene oštrice. To je naprosto irelevantno. Zašto mislite da je on uopće iznjedren kao kandidat, a onda i mandatar? Ne znam, kažem vam, dakle, to nije tema za nas, ona je potpuno sporedna. A ja se usuđujem vama sugerirati da je vama sporedna. Tu ne leži odgovor ni na jedno pitanje. Odgovor je negdje drugdje.